Dobar dan. U ovom video zapisu ću pokazati završetak aktivnosti oko poboljšanja rasvjete u učionici broj 2. Šimiranje LED cijevi vršimo na starim svjetiljkama fluorescentnim, čak ovih nekoliko, 5 tačnije imamo, koje su preživjele požar, međutim i dalje je njihov lim puno bolji od novih svjetiljki koji imaju neki neobičan lim koji se dosta uvija, nije čvrst, ovaj je puno bolji, nije zađao, tako kada se ofarbaju izgledaju kao nove. Kada stave nosači, nove cijevi, to je praktično nova svjetiljka. Rasvjeta u ovoj učionici koju radimo je izuzetno loša. Zamijenili smo jednu svjetiljku, puno je bolja osvjetljenost. Evo ovdje pokazujem kolika je osvjetljenost. Prilikom uspoređivanja sa drugim učionicama ova je 10 i više puta lošija osvjetljenost u ovoj učionici. Prva faza pri izradi ovakvih svjetiljki je farbanje starih svjetiljki i davanje im sasvim novog sjaja. Evo, prvi sloj, sasvim drugačije, ljepše. Sljedeća faza je šemiranje, odnosno postavljanje nosača cijevi i njihovo ožičavanje. Evo, poslije postavljanja jedne, radimo druge dvije, još jedna je tamo u rezervi. Ovo trenutno radim sa učenicima 4. G2. Čavani, glavni majstor. Ili je pomoćnik Resul. I Jasmin, evo Jasmina. Radi. Koliko ti treba na cijelo što? Teško, znaš. Majstor. Glavni mestri. Da prođe. Dok ovo sada radim sa učenicima 2. E2, Husmir i Alen. Čekaj, imaš ovi dole. Kroz zakačku provucite. Kroz vod. Možeš povući još malo slabo. Čekaj, evo. Mene treba više. Ne treba, ajde, dobro je ovo. Znači sad uzmem. Udući ti tamo. Ja. Čekaj. Gdje je onaj plavi? Gdje je onaj drugi? U ovom džepu. Sad napravimo fini ugao.
To. Sad možeš sve staviti poklopce. Sve. Privodimo kraju to. Stavimo sijalice i ovu drugu, a evo i treću ćemo uskoro. Tu možda treba prosjeći. Da, prosjeću. Sad ćemo. Ja možemo da stane ovdje da dovoljno. Jel predebelo? Znači, spojit ćemo ove dvije svjetiljke, a treću ćemo sutra šemirati, stavit ćemo sijalice i da vidimo hoće li raditi. Nema razloga da ne radi, tako? Evo, Husmir je majstor sad. I Olen je isto majstor. Jesi? 100%. Ajde, možda. Možda dobije spet. A, to je to do vas. Evo. Znači, priključili smo obje, tako. Dovodni uvod, daj nam produžni. I sijalice. Daj, stavljaj sijalice. Već staviti ja. Znači, završili smo dvije ove. Ova je ostala za sutra. Stavili smo sijalice. Evo ga. Rade sad sve šest, svi šest. Proćete vodove. Dobro. Ugao. Malo ova. Onaj tam može. Ali ne ti. Ne, ba kontra. Dobre, bilješ. Ovdje. Nije kraj, pa ovdje. O, ja. Kako misliš da ostane? Obilje, sad. Pusti ja. Ajde. Gdje udar? Sad ću njega navuca. Ovo je Čihanović, Brkovačević, Hamzić. Dobro, znao. Nemoj sve. Samo? Te dvije. I on tamo 2, 4. Koji sad? Ovu nisi. Eto, daj svjeti. Treba da obilježi. Drž to. Koji su ovdje sad? Jeste, bilježi. Bilježiš tu i one tamo 2. I njemu da. Drži, ne mrdaj. To je to. I one 2. Dobre. Možda je bio aparat. Skinite. A? Ovdje smo postavili 3 svjetiljke i naravno nisam sve
prikazao što smo radili, jer je taj posao trajao oko 2 sata. Iz ovoga prikazanog mogu se vidjeti sve faze postavljanja svjetiljki. Završili smo i zamijenili sve 4 svjetiljke. Sad ću pokazati koliki je osvjetljaj. Evo ga. Prva klupa do vrata. Evo katedra. Daleko više nego prošli put, ja mislim 5 puta je bolje. Evo ga prva klupa do prozora. Evo zadnja klupa. I ostalo ovdje. Ovdje je, sjećam se, bilo 18. Pogledajte, 350. To je skoro 20 puta više. Ovdje će vjerojatno biti malo manje. Što je udaljeno svjetlica tu. Evo recimo ovdje u srednjom preko 400, skoro 500. Na kraju da kažem da sam veoma zadovoljan ovim urađenim poslom. Postavili smo LED svjetiljke koje imaju bolju iskoristivost od fluorescentnih, a manje su snage. Mjereći osvjetljaj prije i poslije zamjene svjetiljki, vidi se da je osvjetljaj daleko bolji, uz opasku da kod fluorescentnih svjetiljki nisu sve sijalce radile. Doviđenja, lijep pozdrav.